Katica se nakon 32 godine i 10 mjeseci radnoga staža nalazi na popisu nezaposlenih Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Ostala sam bez posla 22.10. u trgovini, jel? Da, evo, 10 godina. Prije toga sam radila u Veleprometu 12 godina, prije toga sam radila u Đuri Đaković. Znači, to mi je bilo treće radno mjesto. Na 10. sajam poslova Brodsko-posavske županije došla je u potrazi za novim poslodavcem. Mislim, s obzirom na godine koje imam, 55 godina, da ne znam koliko ću imati šanse, vrlo male šanse. Obično traže mlade ljude. S obzirom na moje iskustvo i znanje, rečeno mi je da sam dobar radnik i sve, međutim, zbog godina, bojim se da ću dobiti posao. Ja sad obilazim i imam nade, nisam nikad bila bez nade, ali ne znam, nisam sigurna. U Brodu ima jako puno mlađih ljudi koji, za kojih nema je radni mjesta, kamoli za mene. Ni oni mlađi nisu optimistični. Mateja se nada poslu u turizmu i gostiteljstvu. To da vidimo kako šta, ovo nam je prvi put da smo ovdje i to. Nadate li se naći posao? Pa, ne znam, baš u Slavonskom Brodu nije baš velika zaposlenost, tako da ne očekujem ništa previše. No, u Brodsko-posavskoj županiji više od 8000 onih u potrazi za poslom. Zato i dalje postoji potreba za održavanjem sajma poslova. Možemo reći da ova naša 10. jubilejni sajam, gdje imamo najviše izlagača do sada. Jako smo zadovoljni što su nam se izlagači odazvali, nudit će široku lepezu poslova i nadamo se da će naši posjetitelji uspjeti i naći sebi zaposlenje. Sve smo ih zamolili da sa sobom ponesu životopise kako bi mogli uručiti poslodavcima i mislim da je jako bitno što ovdje imaju mogućnost neposrednog kontakta sa poslodavcima. Sajam poslova se doista ovdje kod nas održava 10. put, što je na neki način i tradicija, ali kako ste sami rekli, potreba ovakvog jednog sajma. S jedne strane vidimo što se na tržištu traži od poslova, poslodavci mogu vidjeti koji su to opet kadrovi koji su nezaposleni. Mi nažalost imamo jako puno nezaposlenih ljudi, preko 8000 ljudi je trenutno nezaposleno u Brodsko-posavskoj županiji. Istaknuta je važnost povezivanja obrazovnih institucija i tržišta rada, te školovanja mladih i prekvalifikacije starijih ovisno o potrebama poslodavaca. A na svakom sajmu poslova pojedini poslodavci dobiju dobre radnike i obrnuto. Međutim, ono što je isto tako bitno, bitno je da se u stvari školski programi u stvari kreiraju prema potrebama tržišta. I zato isto smatram da su jako dobre ovakve manifestacije i da na njima bude nazočni uz poslodavce, uz ljude koje traže posao, naravno i obrazovne institucije. Tržište samo govori što je potrebno, ali i sam Hrvatski zavod za zapošljavanje uključio se u obrazovanje onih zvanja zanimanja koja su potrebna na tržištu rada. Preko 8000 trenutno sada na evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Taj broj se svakodnevno mijenja, sezona je završena i ljudi se vraćaju nazad na evidenciju Hrvatskog zavoda. Na sajmu se tako predstavilo 56 poslodavaca i obrazovnih institucija i županije, ali i drugih dijelova Hrvatske i svih područja rada. Prva brodska firma koja se bavi 3D dizajnom, prvenstveno smo fokusirani na Blender, to je dizajn unutarnjih interijera, umjetni svijet i tako. Trenutno je jako mala količina ljudi koji znaju raditi u specifičnim programima. Mi smo započeli tu priču, imali smo potrebu za time i pokušavamo skupiti jednu grupu ljudi koja zna, može i želi naučiti raditi u 3D dizajnu. Prvenstveno nalazimo se u Poreću, ali imamo na području cijele iste trgovine. S obzirom da tamo nemamo dovoljan broj radnika, evo idemo po samima poslovima i ovdje, nudimo poslove prodavača blagajnika, imamo smještaj, tako nudimo nekakve pogodnosti koje možda drugi nemaju. Smatramo da je najbitnije što ne čekamo više sezonu, zapošljavamo već sada i ono što mislimo da je to ljudima najbitnije, da ne radi samo sezonu nego da radi cijelu godinu i da budu osigurani. U sklopu sajma održao se i okrugli stol mjere aktivne politike zapošljavanja s naglaskom na mjeru osposobljavanje na radnom mjestu. Svi posjetitelji mogli su dobiti informacije o zapošljavanju u zemljama EU.